Tema današnjeg izlaganja bit će konfiguriranje sustava kućne serije Mitsubishi Electric. Pod kućnu seriju dotaknut ćemo se monosplit sustava, a osim toga pričat ćemo i o multisplit sustavima, dakle sustavima u kojima imamo jednu vanjsku jedinicu, a više unutarnjih jedinica. Konfiguriranje ćemo vršiti u New Design Toolu. Kao što znamo, New Design Tool je softversko pomagalo Mitsubishi Electric koje nam pomaže pri konfiguraciji sustava, a samim time i projektiranju. Ovo nam je dakle početno sučelje našeg programa kada uđemo u njega. Odmah gore na početku vidimo New Project i tu klikamo kada želimo pokrenuti novi projekt. Sada nam se otvara Project Property, odnosno svojstva našeg projekta. Ovdje dole vidimo da možemo mijenjati temperaturne uvjete vanjske što se tiče hlađenja i grijanja te relativnu vlažnost. Osim toga možemo mijenjati regiju u kojoj se nalazimo te frekvenciju na kojoj naši uređaji rade. Ove stvari ćemo ostaviti ovakve kakve jesu i idemo dalje klikom na OK. Sada nam se otvara prozorčić gdje biramo serije uređaja koje želimo konfigurirati. Vidimo s lijeve strane ove malo robusnije, nazovimo ih tako, ozbiljnije serije uređaja poput VRF-a i Heat Recovery-a, a s desne strane ovdje vidimo dakle MXZ Multisplit seriju i MIS seriju u kojima ćemo danas pričati. Važno je naglasiti dakle, da je M serija klasična, dakle kućna serija namijenjena za recimo kućnu gradnju, naše recimo vile, apartmane, dakle sva ona nekakva bazična primjena klima uređaja. S druge strane S serija je nekakva nadopuna M serije, u tu seriju spadaju kanalne i kazetne jedinice, a nema zidnih jedinica. Osim toga imamo i P komercijalnu seriju, o čemu ćemo malo više drugi put, te MXZ seriju, odnosno Multisplit seriju. Primijetimo u donjem lijevom kutu da možemo birati i radnu tvar u kojoj želimo raditi. Po defaultu je to R410A i vidimo da je većina uređaja ima inačicu koja može raditi s tim radnim sredstvom. Osim toga možemo kliknuti na R32, dakle noviju radnu tvar i sada vidimo dakle da ovi uređaji koji su zasjenjeni te serije nemaju inačicu koja radi na R32, a naša MIS serija ima inačicu na R32 i upravo ćemo takve sustave konfigurirati. Kliknut ćemo ovdje i sada nam se otvara selektor vanjske jedinice. Vanjske jedinice su ovdje poredane po kapacitetu od niže prema višim, a za naš primjer uzet ćemo neku ne od već veliku jedinicu, recimo za početak možemo uzeti MUZ AP35. Ta jedinica nam daje 3,5 kW u hlađenju i 4 kW u grijanju. Klikom na OK otvara nam se ovo naše glavno radno sučelje, tu nam je prikazana naša vanjska jedinica, ovdje vidimo selektor unutarnjih jedinica, na ovoj gore alatnoj traci imamo dakle check system gdje provjeravamo da li je naš sustav kompletan, vidimo dakle da sustav nije kompletan tako da ne možemo vidjeti je li validan, a osim toga jako nam je važan i checkbox. Checkbox koji nam se sada malo sakrio, samo malo, da ga pronađemo. Evo ga ovdje, dakle checkbox u kojem možemo pratiti parametre našeg sustava, dakle dok ga radimo, prikazane su dakle unutarnje jedinice, kapaciteti, opterećenost sustava, ovdje vidimo nekakve temperature pri kojim naš uređaj radi, ovdje dole su dakle vanjski uvjeti, temperaturni, vlažnost zraka, te ovdje količine freona koje se nalaze u sustavu. S obzirom da se ovdje radi o monosplit uređaju, M serije, jedina unutarnja jedinica može biti zidna, a pošto je kod vanjske jedinice 35, unutarnja jedinica također može biti isključivo koda 35. Jedino što možemo birati je dakle inačica jedinice s obzirom na upravljanje. Dakle, ovdje vidimo da to je jedinica VGK, slovo K nam označava dakle Wi-Fi sučelje koje je integrirano u samom uređaju, ona inačica bez slova K nema u sebi Wi-Fi sučelje, dok ovo što piše wireless i wired označava inačicu uređaja s obzirom na bežično upravljanje ili žičani upravljač. Mi ćemo dakle izabrati ovu sa bežičnim upravljačem i integriranim Wi-Fi sučeljem, te klikom na OK, kompletiran je naš sustav.
Isto tako vidimo da nam je program odmah napisao dakle dimenziju cijevi i sa strane ovdje vidimo kapacitet koji jedinica daje. Ovdje možemo upisati udaljenost, recimo da je to nekakvih 16 metara, te odmah u našem checkboxu vidimo dakle opterećenost 100%, kako jedino i može biti u monosplit sustavu, te ukupna udaljenost 16 od dozvoljenih 20 metara. Vidimo i 0,18 kg na dopunu freona. Ukoliko želimo ovdje staviti nekakvu veću udaljenost, recimo 25 metara, program će nam automatski javiti dakle, da prelazimo dozvoljenu granicu i ovdje će nam odmah zacrveniti to tako da vidimo da smo van limita. Vratit ćemo to dakle, na dozvoljenih 15 metara i to je naš prvi sustav. Po defaultu ga naziva sistem 1, a ovdje možemo mijenjati naziv kako bi se lakše snašli. Možemo recimo ovaj sustav nazvati recimo prvi kat, gdje imamo monosplit sustav na prvom katu. Isto tako desnim klikom ovdje možemo kopirati sustav, izbrisati sustav, a ako želimo novi sustav, kliknemo na New System. Opet se vraćamo u izbornik serije, biramo Freon R32, sada ćemo pokazati za primjer S seriju, vanjsku jedinicu ćemo uzeti recimo samo malo, recimo SUZ M50, malo jača vanjska jedinica, dakle 5,5 kW hlađenja i 5,8 grijanja. Klikom na OK, sada ćemo vidjeti da ne možemo izabrati zidnu jedinicu jer S serija nema inačicu zidne izvedbe, već možemo izabrati na primjer kanalnu izvedbu, odnosno to će biti ova. I pripadajuća, dakle po kodu je 50 jer također govorimo o monosplit uređaju. Izabrat ćemo ovdje 50, odmah nam se u checkboxu dakle automatski konfigurira. Vidimo u S seriji da je dozvoljena ukupna duljina cjevovoda malo duža nego u M seriji, tako da S serija se smatra jednom prijelaznom serijom između kućnih i komercijalnih sustava. Upisat ćemo ovdje duljinu recimo 22 metra. Ovaj sustav možemo nazvati recimo sustavom za drugi kat. Ovdje ćemo upisati drugi kat. I idemo na novi sustav. Sada ćemo obraditi MXZ seriju, dakle multisplit sustav. Vidimo dakle da je on dostupan i sa freonom R410A, ali i sa R32. Mi ćemo uzeti ovaj primjer sa R32 jer je to novija radni tvar, dakle novi su uređaji. Isto tako vanjske jedinice opet su poredane po kapacitetu. Za naš primjer uzet ćemo MXZ 3F54. Ovaj broj VF123 označava dakle samo seriju, dakle koji je broj serije, dakle je li novija serija ili je starija serija uređaja. Mi ćemo uzeti ovu VF3, dakle zadnje izdanje uređaja. Vidimo dakle ukupna maksimalna dozvoljena količina unutarnjih jedinica je 3, a specifikacije po kapacitetu su ovdje iskazane 5,4 u hlađenju i 7 kW u grijanju. Klikom na OK, sada vidimo da imamo 3 prazna prozorčića za unutarnje jedinice i možemo ih postavljati ovdje iz izbornika unutarnjih jedinica. Možemo staviti na primjer jednu zidnu. Sada vidimo da su to više nisu dakle po kodu samo unutarnje jedinice koje bi odgovarale kodu vanjske jedinice, jer u multisplit sustavu možemo stavljati unutarnje jedinice i većeg i manjeg koda. Takvi sustavi mogu biti opterećeni čak i do 180%. Stavit ćemo ovu najmanje AP15 i možemo staviti, dakle, kombinirati uređaje ne samo različitih kapaciteta, nego i različitih izvedbi. Stavit ćemo osim zidne i kazetne jedinice, recimo jednu SLZ 25, a možemo i jednu 35. Vidimo da je naš sustav opterećen 138,9%. U skladu s time program nam automatski podešava i kapacitete koje daju unutarnje jedinice, s obzirom da njihovi kapaciteti sad ovise o koeficijentu korištenja, odnosno rada istovremenosti. Dakle, u ovisnosti koliko jedinica radi istovremeno, toliko će naš sustav ukupno davati kilovata. Isto tako možemo mijenjati i različite ovdje opcije, možemo se vratiti na onaj naš project property, ovdje možemo mijenjati vanjske uvjete, recimo ukoliko želimo grijanje na -2 stupnja, ovdje možemo upisati -2 stupnja, tada moramo promijeniti ovdje postotak vlažnosti, recimo prije 80 stupnjeva i klikom na OK program nam automatski
u skladu sa vanjskim uvjetima mijenja kilovate koje nam unutarnje jedinice daju. Osim toga imamo ovdje u ovom izborniku i kontrol. Kontrol se odnosi na selekciju upravljača. Vidimo da po defaultu jedinice koje dolaze s upravljačom su već unesene. Dakle, za ovu kazetu je već upravljač unesen, kao i za ove kazete. Dakle, ovdje imamo kanalnu jedinicu. Osim toga, jako korisne stvari koje nam ovaj program omogućava su da klikom na ovu ikonicu gdje piše CAD, automatski dobivamo dakle šeme ožičenja, to je jako korisno za električare, tako da odmah vidimo presjeke kabela koji su potrebni za uređaje, a osim toga klikom na ovu ikonicu sa slovom P, u Excelu nam program generira kratki sažetak našeg sustava gdje se nalaze svi važni parametri, dakle nabrojani su uređaji, njihovi dakle kapaciteti, cijevi koje su dimenzionirane, količine cijevi, količine freona, nazivi upravljača, dakle sažetak cijelog sustava imamo izlistan u Excelu i to je jako ovako pregledno i korisno za daljnje projektiranje. Ukratko, to bi bilo to što se tiče M serije. Hvala na pažnji i pozdravljam vas do idućeg slušanja.